Mir i dobro, dragi framaši. Zamolili su me da napravim, nisu mi zamolili, naredili su mi da napravim ovaj video u kojem vas pozivam na zajednički kapitol Zagrebačkog i Osječkog područnog bratstva. Postavili su mi neka pitanja. Znači, prvo pitanje, kako bi se zvalo Zagrebačko i Osječko bratstvo da su spojeni u jedno? Ja bi ga nazvala nekreativno Zagrebačko-Osječko bratstvo, Zagrebačko-Osječko područno bratstvo, to jest ZOP. To nije tako loša skraćenica, nakon što se izgovori jedno 1000 puta. Kad bi trebalo spojiti Osječko i Zagrebačko područje, kako bi se zvalo područje? Pa mislim da bi se moralo zvati kopneno područno bratstvo. Kada bi se Osječko i Zagrebačko područje spojilo u jedno, kako bi se ono zvalo? Pa zvalo bi se Osječko, Pitanje broj 2. Što Zagrebačko može naučiti od Osječkog, a što Osječko od Zagrebačkog? Pa Zagrebačko bi moglo naučiti se malo više duhovnosti, dok bi Osječko, moglo bi se naučiti ozbiljnosti. Pa ja nisam baš osoba koja voli uspoređivati dva bratstva, jer svako bratstvo je posebno, kao i svaka osoba. Jednostavno diše drugačije. Ali ipak Zagrebačko bi moglo naučiti od Osječkog tu neku djetinjastvo. Ne djetinjastvo, nego onak razigranost, više veselja, tako nešto što Osječko ima. Dok Osječko možda malo veća organiziranost. Mislim, super ste. Što Osječko može naučiti od Zagrebačkog, a što Zagrebačko od Osječkog? Pa evo, nekako, moje mišljenje je da u Osječkom je bolja povezanost među ljudima nego u Zagrebačkom. Dobra je u Zagrebačkom, no može Zagrebačko bolje. A s druge strane, nekako mislim da se u Zagrebačkom više vremena i pozornosti posveće Franjenom životu, dok se u Osječkom to radi manje. I pitanje broj 3. Što mislim o geslu susreta, nego im sve bijaše zajedničko, iz djela apostolskih? Pa evo, mislim da je to geslo zapravo odlično povezano sa samom prirodom susreta, jer to je jedan veliki međupodručni kapitol koji objedinjuje dva velika područja i evo mi ćemo tamo u zajedničkim prostorijama ćemo jesti, u zajedničkim prostorijama ćemo spavati, a na posljedku zajedno ćemo moliti i slaviti Gospodina. I to je to. Vidimo se na kapitolu. Dođi i ti. Što misliš o geslu kapitula, nego svim bijaše zajedničko? Koliko god smo različiti i naglašavamo svoje pripadanje u jedno od područja, moramo shvatiti da smo i dalje međusobno braće i sestre i da imamo puno toga zajedničkog. I upravo zbog tog zajedničkog, koje je i najvažnije, moći ćemo se još više povezati na zajedničkom kapitolu. Dođite svi na zajednički kapitol, jer će to biti jedno predivno iskustvo koje će vas izgraditi. Pitali su me što mislim o citatu, to jest o geslu našeg kapitula na kojem se vidimo. Nego sve im bijaše zajedničko. To je tako istina. Znači, koliko god da smo različiti, Osječkoj i Zagrebačkoj i sva ostala bratstva i sve ostale frame u cijelom svijetu, sve im je bilo zajedničko. Znači sve. Nema razlika, koliko god vi to htjeli.